Oblažena, oprislavna, oprisvitla, svarhuv svih blaženih, Bogom živim uzvišena, svimi Božim darim urešena. Oprislavna prije svega vika, Bogom živim zbrana, oumiljena, divo Marije. Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, dobrodošli u emisiju posvećenu velikim ljudima. Ovim hvalospjevom, čuvenom laudom iz 14. stoljeća, dijelom šibenske molitve, otvorit ćemo današnju emisiju uoči blagdana Velike Gospe, odnosno blagdana uznesenja Blažene Djevice Marije. Pozdravljamo vas iz Paštrićeve knjižnice tu u Splitskom Sjemeništu. Naš današnji gost je studentski kapelan, doktor znanosti don Antun Mate Antunović. Na samom početku, kao dio uvodnog priloga, Pupačićevi stihovi. Ovdje sam od početka, u ovom kamenu. Provirujem noktima i zubima i borama na čelu. Ovdje gdje kamen već vječno stoji i ostajem za vječno, sa mnom što neprestano nestajem nekamo. I to je ono po čemu jesam, u svjetlosti i ovdje. Jer svjetlost iz kamena izbija, a naokolo je tama. Ili zapravo nešto po čemu se prepoznaje. A ona još nije sasvim stila. Samo je predstraže kruže, na obeznanjene nastupaju njezine vojske. Ali ja sam u samome kamenu i u njemu doista bivam. Doduše iscrpljen zbog stoljetnoga sjaja, ali ipak ostat ću ovdje. Ovdje gdje kamen već vječno stoji i ostaje za vječno. Poštovani gledatelji, kao što smo naveli u uvodnom dijelu emisije, pozdravljamo vas iz Paštrićeve knjižnice u Splitskom Sjemeništu. S nama je studentski kapelan, doktor znanosti don Antun Mate Antunović, kojem želim dobrodošlicu, odnosno još bolje vas našla. Dobar dan. Dobar dan i hvala nisi Marija. Evo, našli smo se u ovom vremenu uoči blagdana Velike Gospe, odnosno uoči blagdana uznesenja Blažene Djevice Marije. Na samom početku pročitali smo jedan ulomak iz stare šibenske molitve iz 14. stoljeća, jedna od najljepših, najpoznatijih gospinih lauda, barem iz tog vremena, odnosno pohvalnica samoj Gospi. Nekako to nije slučajnost. Naš narod je tradicionalno navezan na Gospu, priziva njezinu pomoć, njezin blagoslov i utječe se Gospi. Da. Bogu hvala, kaže narodna izreka s razlogom, tko Gospu ljubi, taj se ne gubi. I u tom smislu naš narod je uvijek osjećao da mu je Bog dao divan dar kad je kao Bogo čovjek otkupio čovječanstvo na križu i naš kršćanski narod, evo još od stoljeća sedmog, okrenut obilježen znakom križa, najveće ljubavi Boga prema čovjeku, ali najvećeg iskaza koji može čovjeku iskazati prema Bogu i prema drugom čovjeku, a to je ljubav u dimenziji žrtve, da je Isus pod križem kao oporuku ostavio svoju majku. Jedan je pisac zgodno rekao da je Bog mogao mirno umrijeti na križu kada je čovječanstvo povjerio majici. I mi svi kad nam je teško vapimo, mama, rijetko ko viće tata ili stari i tako, i to nije bez razloga. Naše srce je satkano tako da ima jedan posebna vez sa majkom. Imamo i fizičke razloge, zbog toga majka najnosila 9 mjeseci pod srcem. Pogledajmo sam Isusov život. On je bio s apostolima 3 godine, ali s Gospom 30. Tako da je srce koje ljubi majku normalno srce i krik majko i utjecaj k njome znak nečega što je Bog duboko usadio u čežnju ljudskog srca i dogod imamo potrebu za majkom, osobito majkom Marijom, nebeskom našom majkom, taj čovjek može prepoznat sebe kao onog koji nije izgubljen, koji nije, kako kaže Papa Franjo, siroče. I Bogu hvala da naš narod ima taj senzus, samo neka to ne ostane tek na površinskoj pobožnosti, to bi bilo pogrešno, promašeno, nego da dopusti Gospi zaista da svakog od nas povede posob putem kreposti. A o tome ćemo, vjerujem, i tijekom emisije malo porazgovarati. Evo, spomenuli ste malo prije, mnogi od nas su u životnim nekakvim situacijama koje nas svakodnevno lome i izgubljeni i razočarani i ponekad se osjećaju i ostavljeni, ali zapravo je ovo i pravo vrijeme da se sjetimo da se nečije pomoći uvijek možemo uteći, da Bog nas uvijek čeka raširenih ruku. Definitivno. Evo, meni je uvijek tu drago na prispodoba izgubljenom sinu, gdje vidimo da je sam Otac Nebeski ima srce koje mi možemo
iz ljudske perspektive gledajući obilježiti kao majčinsko srce. Jer one sve kvalitete koje vidimo u majci i ocu, to sigurno Bog ima na savršen način prisutno u svome srcu. Mi jesmo svi stvoreni na sliku i priliku Božju i sama naša čežnja da nekoga obožavamo je oznaka da smo svi religiozni. Ali nažalost počnemo obožavati nekoga ko nije Bog i tu nastaju se mogući problemi i onda tražimo od Boga da nas spasi, da sanira probleme koje smo nanijeli u svojoj vlastitoj duši i na društvenoj razini. I to je također Marija ona koja je ostala Bogu do kraja vjerna, a prema bližnjima do kraja milosrdna. Evo, to je ono što nam Marija svaki put kad se otvorimo prema Bogu dava kao pouku, dava kao podicaj, kao podršku. I kako je divno znati da je Bog više dobar nego mi zli, kako je govorio sveti Ivan Marija Vianney, poznati marijanski svetac, koji je uvijek imao za svoje životno moto za tebe, Kriste, s tobom, Mario, i uz pomoć svetaca koji smo prethodili na tom putu ljubavi prema Isusu i Mariji. Evo, mi u svojim nekakvim horizontalama koje su nekad uskogrudne i sebične zaboravimo na tu vertikalu koja je itekako potrebna u svakodnevnom životu. Da, njima jedna zgodna priča, vjerujem da je neki gledatelji su je čuli više puta ili preko propovijedi ili iz kakvih duhovnih štiva. Jergenson je divno prikazao što se događa sa čovjekom kad izgubi taj osjećaj za vertikalu. Sam križ nas podsjeća da nam je potrebna ljubav prema Bogu, ali ljubav prema bližnjima ako želimo biti normalni, moralni ljudi, istinski ostvareni, sretni, to je svrha našeg života. I on je rekao da jedan pauk se spustio sa jednog stabla, s jedne krošnje, i rano jutarnje doba on je počeo pregledavati da li je uhvatio kakav insekt, mušicu ili nešto slično, i bio je sve nervozniji i ljući jer ništa nije uhvatio svoju mrežu, nikakav plijen. I onda je išao provjeravati tu svoju mrežu, jer mu ova nit povezana s ovim, ova s ovim i tako dalje. I dok je okružio cijelu svoju mrežu, taj pauk je pogledao gore i kako je već bljeskalo sunce, nije vidio da se upravo sa te niti spustio i na njoj sagradio tu svu svoju kompleksnu mrežu i u ljutnji je pomislio, ma ta nit ničemu ne služi, ne dokući vam je gdje ide. Onda je odrezao i za tren se našao u vlastitoj mreži zapleten u blatu pod stablom. Evo, tako je naš život kad se otkine od Boga, pretvori se u veliku ruševinu. Zaplete se u vlastite oholosti, požude, neke isprazne krive želje i strahu. Danas svjedočimo određenu dekadenciju zapadne kulture. Naravno da unutar toga postoji to svjetlo, iako smo mi češće skloni gledati taj mrak. Međutim, u najvećem mraku ljudska dužnost je pronaći to svjetlo. Tako je, jedno od divnih zaziva koje mi imamo u litanijama lauretanskim blažnoj djevici Mariji, da ona utočište grešnika, zdravlje bolesnih, utjeha žalosnih, moglo bi reći i svjetlo u tami je, zvijezda jutarnja. Ali ono što je interesantno jest da kažu oni koji istražuju zvijezde, da one najjače sjaje pred zoru. I možemo slobodno kazati da je u našem životu isto tako nekad mrak najveći prije svanuća. Ali samo ako imamo strpljivost i otvorenost da nam zasine. Meni je draga svjetla, oznaka svjetla i oblaka, da ne znam kako neoblačno u životu sunce uvijek iznad oblaka. Kao što u našoj prirodi možemo vidjeti guste oblake i pomrčinu i kišu i snijeg i neveru, ali sunce je sigurno prisutno, inače bi sve nestalo. To znamo sami, sve bi se smrzlo i ne bi uopće funkcionirao život. Tako nas Bog poziva po blaženoj djevici Mariji na tu tako važnu krepost nade. Evo, naš dragi Papa Franjo je više puta ponavljao, ne bez razloga, ne dajte da vam ukradu nadu. Ali nada nije naivan optimizam. Nada mora biti utemeljena u Bogu, u nadnaravnom motivu života, inače naš život niti je osmislen u smislu da znamo odakle dolazi, kamo ide i što radi ovdje. Sjećam se kad sam jedno razgovarao s jednim prijateljem, znanstvenikom, koji nije njegovao religioznu dimenziju u svom životu, neću reći da je ateista, nego agnostik, ali volio bi da je agnostik koji traži, ali više agnostik koji je digao kočnicu i zauzeo takav start. Ja kažem, dobro je ako je to samo start pa si krenio dalje, ali loše ako je to trajna pozicija, jer biti agnostik, onaj koji postavlja pitanja, je u redu, da ide traži dalje. Onda mi je kazao, meni je draža istina od ugode ili utjehe. A ja sam mu rekao da sam otkrio da istina je utješna, da istina jest ugodna, da Bog zaista postoji, da nas voli, jer bi bilo na koncu, kad gledate čisto razumski, ja sam nekoć bio ateista,
onda agnostik, pa luto po različitim religijskim konceptima i otkrio puninu istine u katoličkoj vjeri. Dakle, ovo ne govorim zato što sam katolički svećenik, nego sam ostao katolik zato što to jest tako, to jest istina. Uvidio sam da je nerazumno tvrditi da je moj razum i sva razumna i razumljiva stvarnost mogla bez razuma nastati. Dakle, iz nečeg nerazumno ne može nastati razum i mi koji na koncu ovdje razgovaramo i u tome vidimo da je u pozadini svega jedan veleum. Ali vidimo da on nije samo neki hladni mislitelj, nego da taj Bog ima srce. Dosta je pogledat ljepotu zvuka ptica, nježnost svijeta, naše divno Jadransko more i toliko drugih stvari u prirodi koje nama razbućuju osjećaj, na lijepi način. Ali očito je se nešto dogodilo u našem svijetu, u nama i oko nas, nekakav kvar, gdje smo se iznutra izvana rasklimali, to je taj fenomen istočnog grijeha, ne zato što je došao iz istoka, nego zato što iz njega ističu svi ostali grijesi. I tako taj nered u nama i oko nas pomračio nam je um. Sjećam se kako jedan moj osobni studentski kapelan u Zagrebu, u Palmotićevoj, pater Luka Rađa, znao reći kad u srcu gori, u glavi dimi. Tako da je najčešći razlog zašto su ljudi nevjernici, bilo u teoriji, bilo u praksi, ne zato što je razumno biti ateista ili agnostik, nego zato što, kako je govorio Blaise Pascal, nije za nevjeru Boga kriv razum, nego strasti i kazalište. A mi bi danas rekli strasti i koje kakve druge životne ambicije, požude, iskrivljeni mediji, kriva slika u crkvi za koju smo nekad i mi sami odgovorni. Evo zato se papa Ivan Pavao II osobito on, ali toliki drugi pape su na direktan i indirektan način sprečavali zbog pogrešaka oni koji su trebali odražavati svjetlo istine na zemlji, oni su nažalost evo više sakrivali, bili drugim ljudima na spoticaj nego na poticaj. Ali evo nikad nije zgorega ponavljati da mi u crkvi nismo radi svećenika, časnih sestara ili nekih vjernika, nego radi Krista koji okuplja svoju obitelj. I kao što neka normalna majka je svjesna da nam sva djeca nisu savršena i možda niti jedno nije, ali oni su njezini. I brine se, možda ono srce najviše pati i viče za onim djetetom koje je za stranu. Ne bi je vratilo na pravi put. Evo, tako da Bogu hvala da imamo majku kao upravo to svjetlo u tam jer nam donosi Božje svjetlo. Evo, malo prije ste spomenuli tu zapravo povjerenje u Božju providnost koja nam nekada nedostaje u tom našem svakodnevnom životu. Na koji način čovjek može umaći zamkama ovoga svijeta? Danas imamo tu nekakvu diktaturu relativizma, kako bi Papa Benedikt XVI rekao. Čini nam se sve moguće, zapravo nije. Čovjek se klanja zlatnoj teladi na sve strane, što bi Mojsije rekao. Tako da je nekada teško i čuti taj glas Boži i nerijetko se čovjek pita pa gdje je taj Bog? A zapravo ono što ste malo prije u duhu Svetog Franje rekli, Bog je svugdje oko nas, može ga se prepoznati i u prirodi, a i u samome čovjeku. E, točno. Što se tiče pouzdanja u providnost, mene zadivljuje ona kratka molitva koja je zaista jako ljekovita. Izgledam nekima koji promatraju tek izvana površno kao neki jednostavan djetinji izraz Isuse, uzdan se u tebe, ispod one poznate slike koje po nadahnuću primila kroz viziju autentičnu, provjerenu, sveta Faustina Kovalska, globalna svetica, prva proglašena svetica jubilarne godine. 2000. godine, uskoro nam se približava i sljedeći jubilej 2025. godine. Naš blazin Alojz Stepinac imao slično geslo, u tebe se gospodine uzdan, ali toliki drugi Boži ugodnici. Što znači ta hrvatska riječ uzdati? Satkana od dvije riječi uz Boga i dati se Bogu. I ona osoba koja je Bogu predana ne treba se sekirati, niti bojati. Rekao bi opet spomenuti sveti Ivan Marija Vianney, koga Bog štiti, dobro je zaštićen. Sjećam se kako je jedan propovjednik zgodno rekao, tumačeći ljude koji se smiju ili pokušavaju radovati bez Boga, kao čovjeka koji pada sa 100. kata i pitaš ga negdje na 80. stari, kako je, za sad je dobro. A stvari ne idu k dobru. I zato se jako važno i kad mi razmišljamo o svom životu i nekim svojim životnim odlukama pitati, ne samo kako se ja trenutno osjećam, jer to može biti varka, kao što može sjati zlato, ali može sjati bižuterija. Nego odakle ta osjećaj dolazi i kamo me vodi. I u tom smislu potpuno predanje Bogu nas čuva od suvremenih bolesti, koje naravno nema uvijek uzrok u tome na jednoj duhovnoj psihološkoj razini, ali nerijetko imaju. Kao što je depresija, besmisao, praznina, učestale misli koje ljude muče da je život promašen, do te mjere da imamo u Hrvatskoj, ako se ne varam, čitao sam nedavno neke statistike, da svaki dan par osoba pokušava oduzeti sebi život. I da je dobar dio njih mladih. Očito nije težak, toliko težak život kao što je težak prazan život.
Isus je na križu pokazao da nas nije došao osloboditi kao jedini Bogo čovjek od križa, nego prije po križu. I u tom smislu nas želi dati svjetlo i snagu. Nije rekao ne boj se, bit će sve cool, nego ne boj se jer ja sam s tobom. I ne samo on, nego i njegova majka i sveci, tako da sigurno nismo na zemlji siroća. Sve što je potrebno u vjeri se otvoriti i dopustiti Bogu da nas kroz život i voli i vodi. Čudesno mi je kako na latinski jezik credere, vjerovati, dolazi od dvije riječi cordare, dakle dati Bogu srce. Imamo danas mnogo ljudi koji drže da su vjernici, predstavljaju se kao katolici, ali pitanje koliko im je srce njihovo u srcu Isusovu i srcu Marijinu. A ja se nadam da će ova emisija barem biti jedan mali doprinos tome da zaista se dogodi taj klik, iskorak iz naše sebičnosti u Božju ljubav, iz naše tame u Božju svjetlost, iz našeg ropstva u Božju slobodu itd. Čovjek jednostavno treba biti otvoren Bogu. Da, to je, rekao bi Sveti Ivan Pavao II, najgori zatvor je zatvoreno srce. I mi znamo se na vrijeme, pa evo i Bogu posvećene osobe, otvoriti Sveto pismo, naravno. I to nam bi trebalo biti svakodnevna hrana. Međutim, nije dovoljno otvoriti Bibliju, potrebno se otvoriti Bibliji. Dakle, nije dovoljno u vjeri priznat da Bog jest. Kaže Sveto pismo i đavo zna da Bog jest, pa dršće. Nego se potrebno pokloniti Bogu. Što bi govorio naš mali, a tako veliki svetac, Sveti Leopold Bogdan Mandić, ono što mi jesmo, Božji je dar nama, ono što postajemo, to je naše uzdarje Bogu. A Marija u biti bila sva Bogom dana i Bogu dana. I u tom smislu to čovjeka čini i svetijim i sretnijim ako krene njezinim stopama. Tu ćemo doći do jedne izjave upravo Pape Ivana Pavla II. O ljubavi. Kada je rekao da je ljubav zapravo ta koja mu je sve objasnila, da on obožava tu ljubav, ma gdje ga, da ona prebiva. Da, divne su te njegove misli iz triptika njegovog koji je napisao kao divan pjesnik. Iako je za sebe rekao, kaže da nisam papa, niko ne bi čitao te moje stihove u toj svojoj poniznosti i jednostavnosti. Meni je to tako bio dirljiv tekst da sam ga stavio u sličicu svoje mlade mise. Ljubav mi je sve objasnila, ljubav mi je sve riješila, zato obožavam tu ljubav gdje god da prebiva. Tu se otkriva trojstvo. Ljubav mi je sve objasnila, vidimo u tragu stvaranja. Evo, da ne možemo drugačije protumačiti ovaj svijet, nego da je ljubav tajna stvaranja, da će ljubav ima posljednju riječ, da ta ljubav nije nešto, nego netko. Ljubav je sve riješila na križu. Zgodna jedna slika kako su nakon snimanja filma o Kristovoj muci pokazali režisera koji tumači glumcu koji je sav obučen, obliven krvlju. Ja kad sam ga vidio, pitao sam se gospodine, je li moguće da se toliko trpio od nas i za nas i povjerio sam se bio profesor Ivanču da mi je teško bilo gledat pasiju. Ja ga pitao, profesor, zar je bilo stvarno tako strašno? Kažem Tunoviću, naravno da nije, bilo je puno gore. I ja znam kad mi je to kazao da sam se zamislio nad svim što sam ja svojim grijesima učinio Bogu, a što je sve Bog učinio za mene. I to je ono što treba probuditi u ljudskom srcu ganuće, a to se može dogoditi samo ako dopusti opet potvornosti srcu trećoj božanskoj osobi iznutra da ga zahvati duhu istine, duhu ljubavi, duhu poniznosti koja nam daje tu raskanost u srcu. Zato ljubav mi je sve objasnila je pogled na oca. Ljubav mi je sve riješila pogled na sina na križu, njegovu uskrsnuću jedinstvenom u pomijesti s kojim pobjedio smrt, sotonu i grijeh Isus Krist. A ljubav obožavam gdje god da prebiva je duh sveti. Rekao bi isti taj spomenuti Tomislav Ivančić kad su ga pitali a gdje je Bog, a on kaže a gdje nije. A nema Boga, a gdje ga nema? Evo samo, on se ne očituje tamo gdje mu ne dozvolimo. I zato često puta u našem svijetu koji je obilježen sa toliko nepravde, grijeha, rana, zaboravljamo da svijet je spotekao iz Božje ruke. Ali nije onakav kakav je Bog zamislio na prvu s ljubavlju, nego on ima i posljedicu našeg slobodnog izbora, naše zlorabe slobodne volje. Zato zlo nije od Boga, nego od zanemarivanja Boga. A Gospa, ona koja ostala Bogu do smrti vjerna, i zato su one sve četiri dogme vezane za njezin život i bezgrešno začeće i to da je vazda djevica vezane za njezino bogomajčinstvo, da je Bogu dala ljudsku narav, da nas grešne on nevin otkupi, bilo logično da je sama trebala biti potpuno nevina, da bi Bog od nje uzeo kao nevini jaganjac ljudsku narav i dao život za nas ljude. Posljedica grijeha je smrt. I u tom smislu znamo da Marija nije bila predodređena da trune u grobu, nego je dušom i tijelom uznesena na nebo. Evo mi slavimo tu divnu svetkovinu ovih dana, uznesenje blažne djevice Marije na nebo. Vazda je djevica jer ona koja je bila predodređena da bude kovčeg novog saveza, da bude posuda kroz koju će Bog zahvati milosno kao otkupitelj ovaj svijet, da bude nedotaknuta dušom i tijelom. I u tom smislu sve te četiri dogme su isprepletene. Evo, da je bezgrešno začeta, da je vazda djevica, da je Bogorodica i da je uznesena na nebo. Hvala Bogu da nam je dao takvu majku.
U tome vidu i sukladno onoj slobodi koja nam je dana, možemo u ovom vremenu imati tu slobodu da budemo zahvalni. Zahvalni i na takvoj majci Božoj, a i na majkama koje su nam povjerene u ovozemaljskom životu. Istina. Kažu psiholozi suvremeni, a vjerojatno i stari, da je zahvalno srce zdravo srce. Sjećam se kako me postigla jedna poruka koju mi je neko poslao bio nedavno na WhatsApp. Kaže, donatu, ne zamislite da sutra imate ono za što ste danas zahvalili. I onda sam shvatio koliko puta su i moje prošnje svećeničke više vezane uz molbu za nekoga i negoli za zahvalnost za sve što nam Bog daje na životnom putu. Jedan je, sjećam se, u knjižici duhovno napisao autor: Gospodine, dao si mi sve, daj mi još i zahvalno srce. Srce koje je svjesno kad piše molbu, da obično ako piše dobronamjernoj osobi ili osobi u kojoj vjeruje da će mu pomoć u nekoj potrebi, napiše unaprijed zahvaljuje, svjesno da će na taj način to srce još više spremiti za pružiti određenu milost, pomoć. Tako i mi kad se Bogu obraćamo, prije svega mu trebamo prići sa riječima zahvale što nas je stvorio, spasio, što nas želi dati sve, to je posvećenje. Dakle, dati sve onome koji jest u sebi sve. Drugo, da mu dođemo sa molitvom da mi oprosti i snagom da i ja praštam drugima. Jer mi kad molimo za oprost, oslobađamo se svoga zla. A kad praštamo, oslobađamo se navezanosti na tuđe zlo. Zašto u ovoj temi o zahvalnosti sad ovom pitanju spominje riječ oprost? Jer nas nepraštanje drži u grču. I srce koje ne prašta, ništa čudno da nije zahvalno. Ali kad ja krenem odmah, Gospodine, hvala ti za kušnje koje se dopustio u mom životu, jer one stiskaju k tebi. Mi kad ne bi imali križa na zemlji, pitanje ko bi se istinski prignuo pred Bogom. I ovako smo navezani pretjerano na zemlju, a da nema križa bili bi još gori. Slobodno mogu tako kazati, jer jedina ovisnost o Bogu oslobađa sve druge ovisnosti, zasljepljuju i zarobljavaju. Čini nas nehumanima, degradiraju nas. Rekao bi Sveti Ivan Pavao II. Da čovječnost u čovjeku bez Boga iščezava. Mi postajemo nesređeni na kvadrat. I ovako s Bogom vidimo da posrćemo i da nam potrebna trajna pomoć. Bog zato nije ustanovio sakrament pomirenja, da nam očita bukvicu i kaže odlazi svinjo jedna, kak si mogao opet past, nego da nas kao milosrdni otac pridigne, podigne, kao onaj otac koji čeka izgubljenog sina, za koji smo malo prije spomenuli da ima više nego majčinsko srce, ali sigurno da ta Božja ljubav, dokle god i svim srcem ljubi grešnika, ne može voljeti grijehe nas, grijeh razvara. Kao što dobar liječnik mrzi tumor, ali ljubi pacijenta i učinit će sve da taj tumor odstrani. Zato nas Bog poziva da grijehu i grešnim prigodama uvijek rano govorimo ne, a Božja ljubav je Božja istina, njegovom spasenju, pravo, a ne prividnoj sreći i smislu, jedno veliko i sve veće da. U tome idu ćemo i završiti ovaj naš razgovor uz zahvalnost, naravno i vama što ste našli vremena za ovaj razgovor, i možda podsjetiti naše gledatelje da su tu i radi drugih i radi Boga i da osjećaju uvijek tu nekakvu zahvalnost i za ono dobro, a i zlo koje im se događa u životu. Hvala vama što ste me pozvali, hvala iznad svega Bogu što je njegovo srce uvijek otvoreno od nas i iznad svega za nas. Don Antune, hvala vam lijepa. Bogu hvala, hvala vam. Voda s kisikom. Snaga prirode. Uf. Poštovani gledatelji, ostanite uz nas, u nastavku slijedi presjek tjedna. Sinoć je Arheološki muzej u Splitu organizirao komemoraciju povodom 90. obljetnice smrti istaknutog hrvatskog arheologa i povjesničara, najdugovješnijeg ravnatelja Arheološkog muzeja u Splitu Don Frane Bulića, zaslužnog za mnoga arheološka otkrića, a najveći doprinos pridonio je upoznavanju ranokršćanske i starohrvatske povijesti na području Dalmacije.
Nazočni su bili ravnatelj Arheološkog muzeja u Splitu, zamjenik gradonačelnika Solina te župan Splitsko-dalmatinske, kao i mnogi drugi koji su dostojno obilježili 90. godišnjicu smrti Don Frane Bulića. Evo, danas obilježavamo 90 godina od njegove smrti. On je zasigurno jedan od najvećih arheologa u Hrvatskoj i njegovom zaslugom zapravo započinje jedna velika takozvana zlatna era arheoloških istraživanja u Saloni. Isto tako, njegovim radom u Arheološkom muzeju započinje zlatno dobu Arheološkom muzeju. Također je utjecao i na razvoj starohrvatske arheologije, jer isto tako, evo, prije 1894. znači prije 130 godina, on je osnovao društvo Bihać koje je bilo zaduženo za istraživanje hrvatskih spomenika. Nekoliko godina prije dao je poticaj za osnivanje starinarskog društva u Kninu i to iz tog društva je izrastao današnji Muzej hrvatskih arheoloških spomenika. Pa evo, na današnji dan evociramo uspomenu na život Don Frane Bulića, koji je vjerojatno najveći Solinjan u povijesti, jer to što je on napravio za Salon i za Solin je zaista epohalno. Evo, nadam se da mi koji smo njegovi suvremenici, a prije svega mislim na nas u gradu Solinu, na Arheološki muzej, na konzervatorski odjel, na turističku zajednicu, na Ministarstvo kulture, da ćemo biti dostojni tog njegovog zaista velikog dijela i da ćemo, evo, zajedničkim snagama raditi na što boljoj zaštiti Salone, naravno i prezentaciji i generiranju što većeg broja dolazaka turista u Salon. Nakon komemoracije predstavljen je novi zanimljiv projekt Arheološkog muzeja zahvaljujući Don Frani Buliću. Naime, riječ je o multimedijalnoj web aplikaciji koja se pokreće skeniranjem QR koda koji se mogu naći na lokaciji arheoloških ostataka, a korisniku prikazuju izgled manastirina u svom pravom svjetlu. Pa mi već imamo na nekim lokalitetima, ali dapače, naravno, evo, nama je zaista intencija povezati sve lokalitete u Solinu, od Rižinica, Gradine, Šuplje, Crkve, koja nažalost u ovom trenutku nije prezentirana iz cijelog niza razloga, evo, ali nadamo se da ćemo evo, QR kodovima povezati sve te lokalitete. Skeniraš QR kod i vidiš upravo tu lokaciju kako je kroz simulaciju nekada izgledala. Zato mi je jako dobro, jako fascinantno. Ona je ne samo arheološki značajna, ona je iznimno značajna i turistički. Samo što i ovu aplikaciju i sve ono što se ovdje događa, mislim da moramo svi skupa malo više poraditi da to prezentiramo svijetu. Vjerujte mi, nema prostora, tako tjesnog prostora, kao što je ova solinsko-kaštelanska splitska prodolina, bogata tolikom arheologijom i tolikom povješću. Ovdje se odvijelo više povijesti. Evo, ova rimska povijest, pa dolazak Hrvata nedaleko odavde, a znate koliko je udaljena jedna od druge povijesti? 500 ili kilometar svega. Dakle, iznimno bogat prostor, ali na nama je da to sve skupa još više prezentiramo i ne samo turistima, nego i mlađim generacijama. Arheološki muzej planira buduće multimedijske projekte u vidu interaktivnih aplikacija, a sljedeći projekt prikazat će gladijatorske borbe u virtualnom svijetu. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u ovoj tjednoj emisiji. Mi se vidimo za 7 dana na isto mjesto u isto vrijeme, a do tada veseli i zdravi bili, ma gdje bili.